Imam čerkicu od pet godina i sa mnom ide na džumu namaz, odnosno počeo sam je voditi, ima četiri, pet puta, da li je to ispravno i tako dalje. U drugom dijelu pitanja ovaj čovjek je spomenuo da jednostavno nema gdje da ostavi dijete, ima potrebu da svoje dijete od pet godina povede sasvom na džumu kako ne bi izostavljao džumu namaz. U svakom slučaju u ovakvim situacijama čovjek treba da pripazi dodatno svoje dijete, da sjedne negdje, znači, u kraj džamije, e, kako ne daj Bože dijete, jednostavno dijete kod dijete e, ne može se ono ponašati kao starije osobe, kako ne daj Bože svojim ponašanjem e, i možda pokrijete mene, privlačilo pažnju drugih ljudi, insan, ako nema gdje da ostavi dijete, poveće svoje dijete sa sobom, pokušat će mu pokazati, dokazati da kaže, e, sad Efendija priča, šuti, e, kad ustanimo klanjati da svoje dijete postavi pored sebe i tako dalje, u svakom slučaju, ako čovjek nema gdje da ostavi dijete, da takvo dijete povede sa sobom u džamiju uz Allahu pomoć, znači svakako da poduzmi e, sve što može da se njegovo dijete e, lijepo ponaša, da nikog ne uznemirava, da ne galami i tako dalje. nadamo se da insan nije griješan. <kuh>